imamo neko okupljanje ispred spomenika hrvatskih branitelja u Otočcu. Gradonačelniče, evo, ispred spomenika hrvatskih branitelja imamo gosta i zapaljene su svijeće, pa... Pripadnici legendarne 111. riječke brigade koja je 90. godina došla stati u obranu grada Otočca i na tome smo im zahvalni za uvijek. Hvala gradonačelniče. Evo, danas ste došli, zapalili ste svijeće ovdje kod spomenika hrvatskih branitelja, pa iz koje dolazite postrojbe? Mi, ovo što ste rekli, došli smo danas, mi dolazimo svake godine, a mi smo došli ovdje u lijepu Liku, krajem desetoga mjeseca. Prvo sam ja zapovjednika bojne došao sa bojnom, onda cijela brigada, to je brigada 111. iz Rijeke, i kako smo došli 91. tako smo ostali manje više skoro cijeli rat. Imamo dobre odnose sa domaćim postrojbama, posebno 133. brigadi koja je u to vrijeme bila glavna kao nositelj to, i mi smo u to vrijeme shvatili da se rat vodi u Lici, ne u Rijeci, jer mi nismo bili ugroženi, tako da su pojedinci mislili da ne trebamo ni dolaziti. Međutim, mi smo došli tu sa kompletnom brigadom, sa izmjenama dopuna, ali smo cijelo vrijeme rata bili tu nazočni. Gdje je bilo najteže? A najteže je bilo, ja mislim, od samom početku kad smo došli u Drenov klanac, odnosno prije toga kad smo došli prvu noć, tu smo bili raspoređeni po, jedan dio je bio u Švici, jedan ovdje baš u centru školi. Tu noć su granatirali nas jedno pola sata, ali na sreću da nam niko nije poginuo, pa je odmah lakše bilo, nije bilo. I poslije kad smo počeli su bazi Drenov klanac, onda je stvarno bilo ne znate teren, neprijatelj bio puno jači, Otočac je bio u poluokruženju, tako da vam sada ne nabrajam, nije bilo lako. Koliko je poginulo branitelja iz vaše brigade? Iz naše brigade sve skupa je poginulo 53. Nisu svi ovdje, mi smo išli i po drugim ratištima, čak do Posavine, tamo smo ratovali, tako da smo obišli kompletno. Evo i za kraj ime i prezime. Ja sam general u mirovini Frano Primorac. Hvala vam lijepo. Molim.